130 maturanata srednje strukovne škole se oprašta danas od svojih školskih dana. Ova generacija je po mnogo čemu bila posebna, prije svega malobrojna, kao što voditelj reče, a ono što je obilježilo njihovo školovanje je svakako 2 godine svjetske pandemije koja je stavila i njih i nas u posebnu situaciju u kojoj smo se morali snaći. No, sve je ipak dobro završilo, pa danas možemo s ponosom reći da je srednja strukovna škola iznjedrila 18 elektrotehničara, 18 računalnih tehničara u strojarstvu, 17 farmaceutskih tehničara, 15 ekonomista, 20 i koje komercijalista. Međutim, i 20 CNC operatera i 20 kuhara. Svima njima ćemo poželjeti uspješan hod kroz život, a ono što nas čini posebno ponosnim danas je, evo recimo, prosječna ocjena 4B računalnih tehničara i strojarstva koja prelazi 4,5. Molim pljesak jedan za njih. Posebno smo ponosni i na naše učenike 4A, elektrotehničari, koji su zajedno sa svojim profesorom Čamberom te kolegama njegovim, odnosno zaposlenicima naših lokalnih firmi, gotovo u potpunosti promijenili rasvjetu naše škole i uveli nas u neko svjetlije doba, barem što se tiče osvjetljenja učionica. Velika im hvala za to. Oni su trošili svoje vrijeme, subote, zajedno sa odraslima i ono što su učinili zaista će poslužiti na ponos svima nama, ali i na dobrobit svih generacija koje ostaju u ovoj školskoj zgradi. Ono što bismo još mogli posebno istaći za ovu generaciju je to da smo se u ovom vremenu i pandemije i svega potrudili oko bolje provedbe praktične nastave, od čega su zapravo naši 18 CNC operatera iskusili koliko to može biti bolje nego što je bilo, a ono što je posebno za istaći važno je puno tješnja suradnja sa lokalnim gospodarstvom, sa privrednicima koji su pružili na veliku podršku u organizaciji njihove praktične nastave i neki su od njih i danas ovdje s nama i drago nam ih je vidjeti, a ono što posebno još možemo istaknuti je činjenica da evo u školu su u zadnje vrijeme barem 3 lokalne firme dolazile i nudile našim maturantima zaposlenje i preko ljeta i kasnije, dakle jedan pokazatelj da se vrijeme okreće na taj način da su upravo učenici naših zanimanja vrlo traženi i možemo se nekako nadati da ćemo svi skupa kao zajednica i društvo moći biti ponosni na nas, na njih i na ono sve što će oni stvoriti u budućnosti. Naravno da će biti dosta i oni koji će nastaviti svoje školovanje i nadamo se da će ova generacija zaista u hod kroz svoj budući život osvjetlati obraz i svojim roditeljima i nama i cijeloj našoj zajednici. Želimo im sve najbolje, želimo im sreću i uspjeh u budućem životu i neka se večeras provesele onako kako to oni samo znaju i možemo reći da su zaista bili jedna generacija na ponos. Hvala svim. Dragi maturanti, evo, vama najprije čestitam na dosadašnjem ovom radu i na ovim uspjesima o kojima je ravnateljica govorila. Čestitam svakako roditeljima koji su većina već otišli, valjda im se odulio malo ovaj protokol i naravno čestitam i zahvaljujem se i vašim profesorima koji su vam dali znanje, ovu podlogu koja će vam sigurno u životu trebati i vašim vjeroučiteljima, jer i ta duhovna strana je svakako u životu jako važna. Evo, čuli smo da je uspjeh tu,
Ja sam uvjeren da je to dobra podloga za vaš budući život i da ćete vi znati u životu se nositi sa svim onim što vam, evo, mladi ste vi još, ali ipak nemojte gubiti vrijeme, tražite se u životu. Ja znam da je sad to na vama velika prekretnica, odluka, neki će, evo, kako rekuše, i studirati, ja sam uvjeren da će i takvi dosta biti, a i oni koji neće, koji će tražiti sebe da se zaposle, neka ne biraju puno, svako iskustvo, svaki posao je častan i pošten i ne treba bježati ni od kakvog posla. A Bože moj, kad se ukaže bolja prilika i bolja plaća, bolja firma, ne treba, i to je za ljude da traže uvijek tamo gdje je bolje. Samo ne bih želio kao gradonačelnik i kao roditelj da odlazite odavde, jer nije to rješenje, nažalost to kroz povijest smo uvijek imali i potrebe da odlazimo, ali ja mislim da ima ovdje i pod ovim suncem da ima kruha i trudite se ga naći i preživljavati na ovim našim prostorima. Evo, po tim pokazateljima gospodarskim o kojima je ovdje bilo govora u širokom vijegu, danas je uposleno više nego ikad. Iako bi osobno volio da bude još i više i da te plaće budu malo i bolje, da ljudi budu zadovoljniji i da se jednostavno ostanemo na ovom prostoru, da ga uređujemo i uvjeren sam, ja sam okusio i taj život i mani malo i nije mi se svidilo, iskreno vam kažem, da nigdje nema ljepše nego ovdje. Je da je situacija uvijek kod nas nekakva napeta, krizna, ali ja sam uvjeren da ćete vi iskoristiti sve pogodnosti koje vam današnje vrijeme daje i da ćete se uspjeti nositi sa životom čak i bolje nego ove možda naše starije generacije. Evo, ja vam uistinu želim prvo zdravlja i uspjeha u životu i preporučujem vam, kucajte na sva vrata, pa i kod gradonačelnika, uvijek će sam spreman razgovarati o svemu, pa i o vašim problemima. Živjeli, hvala. Hvala Isuse Marije. Meni je drago što sam večeras ovdje s vama, onda se ja osjećam mlad. A po našim nekim nepisanim propisima trebao je biti vaš vjeroučitelj, on je bio na duhovnim vježbama jer se priprema za svećeničko ređenje, pa evo prenosim njegove čestitke. Čestitam vam svima na uspjehu, na trudu, na radu i ako smijem nešto zaželjeti, onda je to da uvijek mislite i na drugi dio svoga života, to je vaš duhovni život. Mi smo se vjerojatno trudili koliko smo mogli da vam u srce posijemo ono što je plemenito, pa gdje god bili nosite tu ljepotu i plemenitost, uređujte svoj duhovni život baš tako kao što ste se večeras lijepo i uredno opremili za ovaj susret. Neka vas u životu prati Bog, neka uvijek uz vas bude naša nebeska zaštitnica Marija, a i kad vam god bude teško, sjetite se da neko za vas moli i da će moliti dokle postoji ovo mjesto. Nosite široki u srcu, a oni koji ostanu ovdje, neka ga svojim stručnim znanjem i radom izgrađuju da bude još bolji i ponosniji. Još jedan put vama čestitke, čestitke vašim roditeljima, čestitke vašim profesorima, nastavnicima i svim od prvog razreda osnovne škole i još od vrtića koji su god uložili svoj trud u vas, neka budu ponosni, a vi uživajte u ovom danu i u njegovoj ljepoti. Hvala lijepo.